Danas ćemo naučiti kako putem Carnetovog web maila primiti, poslati email poruku. Na naslovnoj stranici nalazi se link za Carnetov web mail. U Carnetov web mail prijavljujete se s korisničkim imenom i prezimenom koji ste dobili na papiru kursa Carnet. Tu se nalazi vaša korisnička oznaka koja uvijek završava sa @skole.hr, a počinje imenom, prezimenom djeteta i eventualno nekim brojem. Ispod toga nalazi se lozenka. Nakon što ste upisali cijelu adresu i lozenku, kliknite na prijavi se. Došli ste u inbox, svoj sandučić u kojem se nalaze sve sva pošta koju ste primili. Ukoliko želite pročitati poštu, kliknite na pošiljatelj. Ispod se otvara pismo koje vam netko uputio. Ukoliko želite na tu poruku odgovoriti, kliknut ćete na odgovori. Ukoliko je želite nekome drugome poslati, kliknut ćete proslijedi. Ukoliko vam više ne treba, možete je obrisati. Ukoliko želite poslati nekome novu poruku, ići ćete ovdje na nova poruka. U prvi okvir upisat ćete adresu kome šaljete. Drugi okvir služi ukoliko nekome želite poslati istu tu poruku kako bi je i on primio. Treći okvir pišete adresu osobe koju također želite poslati kopiju poruke, međutim da ovi primatelji ovdje za to ne znaju. U naslov ćete upisati naslov, na primjer pozdrav. Ovdje se nalazi okvir u kojem možete pisati što god želite. Trebate znati da se ne treba koristiti pisanje velikim tiskanim slovima i da su najbolje poruke one koje su pravopisno ispravne. Svaka poruka počinje kao i svako drugo pismo pozdravom, sadržajem i potpisom. Nakon što ste napisali poruku, možete je poslati, a možete ovdje uključiti opciju potvrda o pročitanoj poruci kako biste bili sigurni da je primatelj poruku pročitao ili tu opciju isključiti. Je li se poruka poslala, znati ćete po tome ako ju možete pronaći u ovom ovdje folderu. Evo, znači moja poruka je poslana. Osim toga, u ovom ovdje web mailu možete promijeniti i lozinku, onu originalnu koju ste dobili. Jedino morate paziti da lozinka mora sadržavati i brojeve, i velika, i mala slova, i točke, ili nekakve druge znakove. Pa dobro razmislite koju ćete u lozinku staviti i nemojte zaboraviti negdje zapisati.